Njegovo ime je Joan. Ono je bilo dano od ozgo još kod polaganja ruku i u prijevodu znači sin blagodati. Zbog tajne prijave susjeda, njegov otac Jakov Berislavski, perspektivni inženjer i pronalazač, bio je uhićen 1939. godine. Već u Butirskoj tamnici dogodio mu se tajanstveni događaj. Susreo je velikog stareca i čuvara sovjetskog kaleža, Serafima Sovjetskog, koji Jakovu prorokuje. Božja milost će te na čudesan način osloboditi. Izlazit će na slobodu, dobit ćeš sina. On će biti najveći prorok. Riječi Serafima su se ispunile. Uskoro Jakov bio čudesno oslobođen iz tamnice, a u jesen 1946. godine rodio mu se sin. Odbacivši komunistički sustav, Joan je već u mladosti bio označen pečatom odabranika i provodio je život tražeći najviši smisao postojanja. Počeo se duboko zanimati za mistiku, svjetske religije, studirati strane jezike i filozofiju, u originalu je čitao inozemne klasike. Pronikao je u razna učenja filozofskih škola svijeta. Budući talentirani spisatelj, pjesnik, obdarni glazbenik, pohađajući predivnu školu sviranja klavira kod učenice Herika Njegausa, on će proći teški put od profesora MGU do velikog pomazenika premudrosti, kojeg će nazivati blaženim Joanom. ...1984. godine dogodio se najvažniji događaj u njegovom životu. Pred čudotvornom ikonom od Igitrija putevoditeljica u Smolenskom hramu otkrila mu se sama Bogomajka te mu objasnila tajnu njegove misije na zemlji. Pripremajući ga za veliko služenje, Bogomajka mu je rekla: "Ja te podižem kao odabranu posudu svevišnjega. Idi i otkri čovječanstvu moju ljubav." Od tog trenutka ona će neprestano biti u svog odabranika. Joan Berislavski je počeo primati božanske objave Majke Božje sredinom 80. godina. Na temelju tih objava izdano je više od 40 svezaka. Očigledno, otkrivenje se nastavlja davati odabranim ljudima. Joan Berislavski je jedan od tih. Odabranik kojega su posložene posebne duhovne vrline. 8. srpnja 1991. godine susreo sam neke mlade ljude koji su u rukama držali knjigu Objava Majke Božje. Kada sam je sam počeo čitati, uvidio sam Majku Božju, čuo sam kako njen glas zaista govori te riječi koje su bile ispisane. "Ja obećavam svoju pomoć onome koji će u posljednjim vremenima iskreno, kao dijete, ispovijedati vjeru u moje majčinsko okrilje." Blaženi Joan je prvi otvoreno objavio stoljeće Bogomajke. Njen istinski arhetip kao majke svih slavenskih zemalja ostavit će veliki pečat u sudbinama cijelog čovječanstva. Taj događaj bio je početak velikog univerzalnog otkrivenja koje se nastavlja sve do današnjih dana. Sama Bogomajka ulazi u svog odabranika i govori njegovim ustima, obligujući ga u savršenu posudu božanske ljubavi. Nebeski Otac i Majka Božja su poslali čovječanstvu svoga proroka, oca Joana. To je najveća čast i njihov najljepši dar. Ta izuzetna osoba posjeduje nevjerojatne karizme i duhovne i zemaljske. Bila mi je velika čast i zadovoljstvo da sam se mogao upoznati s njim i da se divim o njegovom umu, njegovom znanju i njegovoj spoznaji. Otac Joan za mene u tim susretima nije bio samo čovjek koga sam upoznao. To je bio jedan hodajući duh
koji prevrće prošlost, koji razmišlja o sadašnjosti i koji proročanski bilježi jednu budućnost. Jovan Berislavski je istaknuta ličnost među suvremenom duhovnom elitom. Progresivan je mislilac i prorok suvremenosti. Nasljednik je blagodati bogorodične grane nestjecatelja Nila Sorotskoga, svetaca Atosa, zaolških i solovjetskih stareca. Autor je više od 450 knjiga i zbirki pjesama. Ima mnoštvo sljedbenika po cijelom svijetu. On je plod duboke slavenske kulture. On je prorok i mistik koji zna nešto što drugi ne znaju. Ja sam vidio i znaju Gospod i poznajem Gospodina. Gospod poslao mene u mir. On me poslao u svijet vazvestiti u gredušće carstvo, objaviti njegovo nadolazeće kraljevstvo, ukazati kako i pokazao mi kako će doći.